Jezive sinoćne snimke u centru Ljubuškog. U plamenu nestaje najveća zgrada duhanske stanice. Vatrena stihija u svega nekoliko minuta progutala je grede i krov. Od objekta nije ostajalo ništa. Jutros pustoš, izgorjela je cijela drvena konstrukcija, urušili se stropovi, uništeni su svi tragovi, posljednji dokazi. Vatrogasci su uradili sve što su mogli. Hvala Bogu, nije se desila situacija da se požar proširi na susjedne objekte, privatne zgrade, privatne kuće koje su bile u kontaktu s dječjim vrtićem koji je 10 metara udaljen od zgrade koja je bila zahvaćena požarom. Nisu cijelu noć spavali, Ljubušaci će ovaj događaj dugo pamtiti. Bilo je jako strašno to za gledat. Tu sam čuo da su ljudi izlazili iz kuća jer su se bojali za svoje živote i da će možda požar preći dalje. Strašno je bilo za gledat, znači ova cijela zgrada je izgorila faktički možda za nekih 20 minuta. Nije prvi puta da se na ovom mjestu zbio veliki požar. Još prije 3 mjeseca dogodilo se slično. Svjedoka ni tada nije bilo. Policija nakon očevida ne očekuje puno. Do sadašnjih požara prilikom vršenja očevida nisu pronađeni tragovi iz koji bi se nepobitno mogao utvrditi uzrok izbijanja požara. Ovdje se nekad odvijao živi proces otkupa i prerade duhana. Prije rata bilo je zaposleno više stotina radnika. Imovina nije privatizirana, nalazi se na državnom zemljištu. Mogla bi to biti jedna od najskupljih lokacija u gradu. Sve upućuje, ali to nitko ne želi potvrditi, da je riječ upravo o uništavanju imovine kako bi potencijalni kupac prošao jeftinije. Ljubušaci nezadovoljni pitaju se kome je to u interesu. I mogu kazati samo da su ovo sad što se događa, da je to jedno teško depresivno stanje među samim ljudima i posljedica je onog sveg urušavanja cjelokupnog sustava općine. Dio ovih prostorija koristio se kao mjesto okupljanja mladih. Očekivali su da će jednom postati spomenik kulture. Ovim paležom uništeno je čak i to.